Nabasao si na dobru priliku. Daću ti bogatstvo. Dovoljno da zadiviš princezu. Što moram napraviti? Otiđi u špilju čuda i donesi svjetiljku. Gospodar što pozva me, 3 želje nek zaželi i njih 3 on dobit će. Zezam se, gle ovo. Two eyes! Baš sam nabrijan! Pa boljeg nema nego što sam ja! Ovog ljeta Hej, znaš napraviti princa? Postoji puno varijanti za napraviti princa. Recimo napraviti nekog princa. O, ne. Izgledaš poput princa izvana, ali u tebi nisam ništa mijenjao. Ajde sad. Ne, ja sam gazda, dobro. Ja kažem kad ću... Stvarno? iz Disneya. Mislio sam da princeza može kamo hoće. Ne i ova princeza. Vjeruješ mi? Oči ne zatvaraj, Gdje živi čudan ima još samo gledaj. Poput kometa sam i sada znam. Novi svijet je veći uz tebe. Aladin. Uskoro u kinima.